Danas nastavljamo u seriji propovedi o pozivu i današnja propoved se zove Što ja vidim svaku nedelju u 10 sati. Kako se zove? Izgledat će s početka da, ako ću početi, da to nema veze sa našom temom, ali ja ću na kraju naokolo doći do te naše teme. I počet ću s time da opišem jednu potrebu koju čovjek ima. Već ste to možda čuli na neki drugi način. Ja ću to opisati u kontekstu teme koju obrađujemo, da svaki čovjek ima potrebu biti dio nečeg što je veće od njega. Nešto što je van njegovih mogućnosti. Znači, niko od nas, nijedan čovjek na svijetu, osim ako nije recimo bolestan psihički, nema čežnju pojaviti se kao neka munja i nestati i da iza njega se niko njega ne sjeća i da iza sebe ne ostavi nikakav trag, samo da nestane. Niko ne sanja takav san. Ja ću umret, pa onda ništa poslije, niko ništa. I da cijeli život provedem, da niko mene ne vidi ni gleda. To može stvarno čovjek koji je psihički nekako urušen. Težnja koju imamo mi kao stvorenja, Bogom stvorena, je da mi budemo dio nečeg ogromnog, nešto što nas nadmašuje značajom, nešto što će ostati za nas i što će nastaviti, nešto što je van naših mogućnosti i da mi sudjelujemo u tome i doživljavamo, pa to nisam ja, ono. Stvarno, to je nešto nevjerojatno. I ta potreba je slična potrebi koju ima i Bog. Bog nas je stvorio na svoju sliku, je tako? Možda ste razmišljali, možda niste. U čemu smo slični Bogu? Jedna od stvari u kojoj smo slični je da imamo slobodnu volju, za razliku od drugih stvorenih bića. I Bog teži za time. On ne želi biti zaboravljen. On želi da se sjećamo njega. Da se sjećamo njegovog imena. Kad god vidimo oko sebe blagoslove kojima nas je opkružio, a svih nas je opkružio blagoslovima, možda to ne vidimo. Da se podsjećamo, čak i Židovi imaju neku kulturu, da oni se stalno podsjećaju, čak i na WC-u. Kad dobro obave nuždu, slava Gospodinu. Da, ozbiljno. Sve, kad se naspavaju, kad se dignu, kad pada kiša, kad je sunce, kad se spotaknu i padnu, zahvaljivaju Gospodinu da se nisu razbili skroz kao baš Franjo sa Sizi koji je šetao sa svojim učenikom i hoda i idu oni u planine i tamo vruće, komarci, muhe i sve živo i taj učenik ga gleda i kaže a šta ću ja vidjeti, šta će Franjo i Franjo haleluja Gospodine da možemo slaviti tvoje ime jer sunce tvoje sjana pravedne i nepravedne. I priča tamo te stihove o poljskom cvijeću i to sve, zahvaljuje se. Pa onda se popnu na 3500, tamo već snijeg i led. Pa učenik, što ću vidjeti, što će Franjo? I Gospodine, hvala ti, da su naši grijesi izbrisani, da je naš haljena poput ovoga snijega tu, haleluja. I onda silaze oni u dolinu i sad neka ptica, neki orao i njemu na glavu. I sad taj učenik gleda, kaže, šta ću sad vidjeti, šta će ono. I Gospodine, hvala ti da krave nemaju krila. Vic, ali činjenica je da Bog je taj koji želi da ga imamo stalno na umu i da on ne želi da ga zaboravljamo. I mi to ne želimo. Želimo da se ljudi sjećaju našeg imena. I on želi biti isto dio nečega što ga nadmašuje. Sam to rekao? Neka herezija? Kako može njega nešto nadmašiti? Jel da je on sve mogući. On može sve. Da? Ja ću vam dokazati da ne može. To ne znači da nije sve moguće. To znači da mi ne razumijemo što znači da je on sve moguć. Ali dokazat ću vam da on ne može sve.
I dokazat ću vam to iz Svetog pisma. U 1. Timoteovi 3:2-13, to nemamo tu, ali možete si to zapisati. Kaže, ako smo nevjerni, on ostaje vjeran, jer ne može sebe poreći. U Titu 1, druga, prva glava, drugi stih, tamo kaže šta? Sjećate se? Možda. Mu je rečeno da Bog ne može lagat u vezi onoga što je obećao. Hoćete tri svjedoka? Dobro, daću vam još jedan stih iz Jakovljeve poslanice. Prva glava, 13. stih, gdje se kaže da on ne može biti kušan u zlome i neće nikoga kušat. Ne može nikoga kušat u zlome. Imate tri svjedoka, ali postoji mnogo drugih stvari koje Bog ne može. On recimo ne može tebe natjerati da ga ljubiš. Ne može tebe natjerati da mu vjeruješ. Niti te ne može natjerati da budeš poslušan. Može te prisili da napraviš što može. Prisili da napraviš što on želi, ali ne može te prisili da ti to napraviš rado. Mi isto možemo prisiliti svoju djecu da nas slušaju. Ali ne možemo ih prisiliti da nas slušaju rado. A u Božjim očima je ova poslušnost, poslušnost. Ovo drugo nije. A više toga Bog ne može. Ali pazite, to ne znači da ja sada smanjujem veličanstvenost i svemogućnost Boga. Ja samo kažem da ovo što mi smatramo da Bog može, da je svemoguć, da to je krivo razumijevanje. To da je neko svemoguć ne znači da može sve. Razumijete? Letate me nekako. Da ne bi neko rekao, Jure kaže da Bog nije svemoguć. Ja kažem da je, ali to je nešto drugo nego da on može sve. Isto tako da je sve znajući. Ne znači da ima sve informacije. Ako mi zamišljamo sve znajući, znači on ima sve podatke. Njega ništa ne može iznenaditi. A vidimo kad je Isus i Bog iznenađen. To je situacija kada je on, žena, tako iznenađen vjerom drugih ljudi ili nečim drugim. Ok, u tom smislu je čovjek kao Bogom stvoreno biće koje nalikuje na njega i koje je stvorio slobodnom voljom veliki rizik za njega. On se time odrekao kontrole nad nama. I ušao je u rizik s nama. Taj rizik se zove odnos. Svaki odnos je rizik. Je li tako? Riskiraš kad uđeš u neki odnos s nekim čovjekom. Ako je taj odnos poslovni, to je rizik. Ako je taj odnos prijateljski, to je rizik jer te može ta druga osoba iznevjeriti i ti nju naravno. A kamoli kad nekoga voliš kao samog sebe, tu je najveći rizik da ćeš biti povrijeđen. Kad je to poslovni odnos, dobro, propalo je nešto. Kad je to prijatelj, dobro, desi se. Ne čupa ti to cijeli tvoj život. Ali kad je to brak, onda... A vi znate da Bog želi s nama biti u takvom odnosu. On nam želi biti otac. Želi da mi budemo kao djeca. On voli obitelj. On želi od Bog. Naš Bog je obiteljski Bog. To nije neki Führer koji želi mase da ga slušaju. Sigurno nema Berkovetu. I on je ušao u taj rizik i to je nešto u šta se upustio, napravio je korak, iskorak koji ne zna kako se nije potpuno jasno kako će to sve biti u određenim pojedinim situacijama. I to je nešto što nalikuje na nas. Mi isto ulazimo u brakove, odnose, prijateljstva. Mi ne znamo kako će to završiti. Mi samo želimo da to nekako završi. I daćemo sve od sebe, s naše strane. Ali sreća ne ovisi samo o tome, o nama. Mora biti odaziv. A to dragovoljni. I slobodne volje. Zato je Bog stvorio nas. Da on ima taj rizik. To voli.
Užite me? Poslije možete naći neke rajčice i bacati ih na mene. To ja vam dam dopuštenje, jer ih nema sada. On želi da mi budemo njegove kćerke, sinovi i želi međusobno povjerenje, želi ljubav, smijeh, opuštenost, iskrenost. I to se ne može narediti. On bi mogao stvoriti takve osobe da su one takve. Ali on se ne bavi robotikom, kume. On ne želi robote. Želi slobodne odnose i na neki način on se udvara čovjeku. On želi zadobiti srce. Tako je to bilo u tvom životu ako si predao svoj život Kristu. Nisi mu uzvjerovalo u njega zbog toga da si se ga bojao. On te zadobio. Ako si se njemu predao potpuno s povjerenjem, ne bojiš se uopće svoje budućnosti. Jer znaš da tvoja budućnost je toliko dobra koliko je njegova volja. Jer ti imaš namjeru slijediti njegovu volju, a njegova volja je tako dobra kao i on sam. Da si opušten. Kako se to desilo? Jer si upoznao da je on ono, da je... Naš Bog je, ne znam kako bi to opisao, i onda ti si bio zadobiven. On te oborio milošću i dobrotom i ti si tako to odbacio sve one planove svoje, neke ideje glupe i rekao si, ja bolje da ja sam tu i da slijedim tvoju volju. Je li tako? Ali to je bio proces, kume, to su procesi. I s tom... On ima, vidite to da Bog ima tu potrebu. Da ima istu potrebu. Mi smo tako stvoreni. On nas je stvorio s potrebom da uđemo u neki rizik. Nešto što nas značaje, nadmašuje, nešto veliko, vječno. Mi to želimo. I kad radimo nešto bez veze, nešto o čemu nismo uvjereni da ima nekog smisla, možda je to neko vrijeme imalo smisla, sad ga više ne vidimo i stvarno možda ni nema smisla. Mi patimo. Recimo da ja vas zaposlim i da iz jednog ćoška prenosite zemlju u drugi ćošak. I vi to napravite prvi dan, haleluja, drugi dan, sad ovog ćoška u ovaj. Dobro, ne kužim, neka greška, dobro, a ide na sad. A da to radite godinu, to radite dvije i tri. I da vam ne bude dosadno, ću reći u ovaj čočak zada. A u ovaj čočak ili ovako ili ovako. To je sva kreativnost. Šarolikost posla i života. I sad ti hodaj veseo da se na tvome licu vidi kakav život s Bogom predivan. Niko to ne želi. Mi imamo tu potrebu. I ako ju ne ispunjavamo u Bogu, ostvarajući svoj poziv, a sad sam se vratio na to, jer taj naš poziv je veći nego mi, značajniji nego naš vlastiti život. I on je vječni, on ima vječni značaj. On se nadovezuje na nešto i nastavljat će kad tebe nema. I to možeš doživjeti ako stvarno stojiš u Božoj volji, otkriješ si darove, duhovne koje Bog ima i duhovni poziv, ulogu koju imaš u puzzlama, svoje mjesto, što je Goran prošli put. I ti se tu osjećaš dobro, kao da ti ta tvoja guza sjela na lonac. Baš osjećaš to je moje mjesto. I ti znaš u duhu Božjem, ne razumom, da će neko nastaviti poslije. I da ti si nastavio na nečiji poziv, na nečije djelo u duhu Božjem. I onda taj kontinuitet tebe toliko ispunjava. Ne da se ide lako. Imaš razdoblja kada to je dobro ili kada ne, ali tebe to ne određuje sreću. Ti znaš da tu si. Ljudi moji, ja tu ne bi davno 20 godina bio da nisam uvjeren u to. Mnogi od vas znate kojim mukama i martirijem smo prolazili, ja i Kača i cijela obitelj i što sve je bilo. Mislite da bi ja tu ostao? Da nisam imao taj osjećaj o kojem ja govorim.
da ovo što radim je veće od mene. Bog te pozvao za stvari koje su toliko velike da kad bi ti to sada znao, ti bi od straha se ukočio, možda bi čak i umrao. A kažem ti, ako se upustiš u to, možda i malo ćeš umrijeti. Sam sebi. Osjećam da Bog želi nekoga pozvat kod ljudoždera tamo u Amazoniju. Ako mi nemamo to, mi ne da ćemo jednog dana, nego mi automatski tu potrebu ispunjavamo negdje drugdje. I samo ti pokušaj zadovoljiti tu potrebu ne vode iščekivanom cilju. Vode u raspašolj i kaos. Patimo za karijerom, u svijetu, za karijerom u svijetu ili u crkvi. Čak imate ljudi koji nisu u svijetu uspjeli kao neki poslovnici, poslovni ljudi ili u svojoj struci, onda oni se bace da će biti značajne osobe s imenom poznatim u crkvi. Patimo za tim priznanjem, jer to su znakovi gladi. Znakovi da ta naša potreba nije ispunjena. Patimo za time da naše ime ne bude zaboravljeno. Da bude veliko. Jedna biblijska ilustracija tih pokušaja, najveći događaj u povijesti što se pobune, organizirane pobune protiv Boga tiče, se dogodila kod Babilona. Mi ćemo pročitati tekst, a ja ću zamoliti Helenu da pročita iz Postanka. Pa je zemlja imala jedan jezik i riječi iste. Ali kako su se ljudi selili s istoka, naiđu na jednu dolinu u zemlji Šinearu i tu se nastane. Jedan drugome reče, hajdemo praviti opeke te ih peći da otvrnu. Opeke im bile mjesto kamena, a paklina im služila za žbuku. Onda rekoše, hajde da sebi podignemo grad i toranj s vrhom do neba. Pribavimo sebi ime da se ne raspršimo po svoj zemlji. Jahve se spusti da vidi grad i toren što su ga gradili sinovi čovječi. Jahve reče, zbilja su jedan narod s jednim jezikom za sve. Ovo je tek početak njihovih nastojanja. Sad im ništa neće biti neostvarivo što god naume izvesti. Hajde da siđemo i jezik im pobrkamo da jedan drugome govore ne razumije. Tako ih Jahve rasu odande po svojoj zemlji te ne sazidaše grada. Stoga mu je ime Babel, jer je ondje Jahve pobrkao govor svima u onome kraju i odanda ih je Jahve raspršio po svojoj zemlji. Taj grad je izgradio Nimrod. Lovac pred gospodinom, ali on nije bio samo lovac, on je bio vizionar. Jako dobar menedžer. I izgradio je puno gradova u Mezopotamiji. I Biblija o njemu govori u nekoj negativnoj konotaciji i sve što je on radio, sve te gradove, to je na kraju bilo rastureno. Valjda i Sodomu Gomoru je izgradio i još neke druge gradove i se razmnožila grijeh i to sve. I zamislite, on je uspio zadobiti stotine tisuća ljudi za jedan megalomanski projekt gdje su si svaki mogli napraviti ime, gradnju kule koja će vrh biti u nebu. Mislim, Bog nema ništa protiv nebodera. Sve ovisi o motivaciji. A motivacija je ovdje opisana u 4. stihu. 4. stih kaže, podignemo sebi grad toranj s vrhom do neba, pribavimo si ime da se ne raspršimo po svojoj zemlji.
To izlazi iz bunta. Čak ime Nimrod na hebrejskom u sebi sadržava riječ koja je korijen riječi za pobunu, za buntovništvo i za bunt. I ovaj motivacija zašto su ti ljudi to radili je bila motivacija koju mi imamo kad se pokušavamo ispuniti svoj značaj na neki drugi način, a ne u Bogu ostvarajući svoj poziv. Oni nisu htjeli ići Božim putem, nego su htjeli svojom silom postići nebo bez Boga. Da im on tamo ne smeta sa tim svim zapovjedima. I onda su krenuli, jer su znali, oni su se htjeli okupiti da mogu mijenjati jedan između drugoga službe, robu i tako dalje. Jer kad se raspršiš po zemlji, ti ovisiš o Bogu više nego kad si u gradu. Božja volja je bila da se nastani cijela zemlja, a ne da se radi giga gradovi. Ja, moje mišljenje, nikome to ne tuvim. Ja sam uvjeren osobno da veliki gradovi nisu motivirani, ni da to nije Božji plan izvorni bio. Da se na taj način skuplja ljudski potencijal i grijeh, sklonosti grijehu, anonimnost, i onda to što je dobro u ljudima, taj potencijal se okreće na loše i ljudi nalaze načina kako iskoristiti tu anonimnost za kriminal, za biznis i za anonimnost, da oni mogu raditi bilo šta, a da se ne zna. Čovjek umre tu preko zida u tvom neboderu i ti ćeš saznat da je on umro nakon što ćeš zvat nekoga, tamo je nešto mrtvo, neka mačka, i oni će ga lopatom skidat spoda. Tad ćeš saznat da je tvoj susjed umro i nećeš se sjetiti kako se zvao. Možda ćeš vidjeti samo prezime. Ta je anonimnost. I da ne zalazim previše u te detalje oko te babilonske kule. Tu su ljudi. Što je to tako ponudio tim ljudima da su oni pristali da će oni tamo godinama rintati, raditi? I on je morao oskrbiti da se ljudi najedu, nahrane, da spavaju negdje. Znate, to je bilo ogromno, nešto je bilo veće od Londona. I ovaj, što je to njih tako privlačilo? Pa oni su radili nešto ogromno, nešto iznimno. To ih je držalo. To je taj osjećaj da trebam biti dio nečeg takvog. Oni su tamo se mogli realizirati. Oni su mogli pokazati svoje vještine. Oni zidari, kamena, se radi od cigala, ja. Oni su mogli, ono, arhitekti su mogli razmišljati o statici, ono to sve. I onda su se tu realizirali, a imali su osjećaj da rade nešto uzvišeno, nešto što će ih preživjeti, da će svi znati za to. Da će svi na svijetu znati za njih. Ovi su tamo sagradili, ja sam tamo sudjelovalo u tome. I moje unučad će se sjetiti, pravunuci, to će ostati za vijeke vjekova, tako ta kula neka. I ovaj, mogli se osjećati važni, osjećati svoju vrijednost i to, biti ponosni. Ono. Kak je to završilo, znamo. Definicija kraja je šta? Kaos, jer se nisu razumjeli, i raspršenje, raspašolj na sve strane. Babilon je sinonim ljudskog pokušaja dodati sebi važnost. Kad sam čovjek sebe želi dodati važnost, značaj, postići neke Bože ciljeve bez Boga, to je sinonim za organizirani bunt i to uvijek završi u zbrci, kaosu i raspršanju na sve strane. Koliko puta sam ja to vidio u životu? U mom životu. Ja sam bio mladi kršćanin, ja sam mislio da ću si ostvariti stvari koje je Bog obećao da će ih napraviti. Ali Bog nekako kasnio. Počeo sam si sam, sam si to. I što je bilo? Kao da pričamo različitim jezicima. Nisu se kužili. Takve nesporazumi, takve svađe, takve to, ja to, ovo to.
Raspašol, raspašol. Ništa od toga danas, ljudi moji. Koliko puta sam to vidio i u cijele čitave crkve su se raspale jer pastor je htio sebi načiniti, pribaviti sebi ime ili vodstvo ili cijeli duh crkve je bio da se za nas zna. O dobro, ja bih isto volio da se za nas zna radi Krista, ali možeš htjeti da se zna za tebe radi Krista. Ili možeš htjeti da se zna za tebe radi Krista. Značate, isto to zvuči, ali naglasak je drugačiji. Mi trebamo biti crkva koja, za koju se zna. Ali moj interes, i savjetujem i vama, moja motivacija je radi Krista. Krist mora biti poznati od nas. Ako ćemo biti poznati, onda po ljubavi, po karakteru, po korisnosti za društvo. A ne raditi neke stvari samo da imamo ime veliko. Takve zajednice na kraju, to se sve posvađa, kao da jedan govori kineski, drugi japanski. Nesporazumi u crkvi, vodstvo se raščupa, ljudi izlaze, zalaze, ulaze i nalaze šta? Samo raspašol. I sada, moji dragi, mi svi ovdje koji smo tu i oni koji još tu nisu, koji su možda danas doma bolesni ili ne znam šta, a i svi koji će se tek obratiti, krstiti i postati dio tijela Kristovog. Mi svi ovdje ili gradimo svoje kule babilonske ili svoje neke kule ili i čeka nas raspašolj ili ostvaramo poziv i imamo koji imamo od Boga. Treća varijanta nema, ne postoji, nema je. Tako da smo svi u tom poslu ovdje. Ili gradimo kulu, ili tražimo pred Bogom poziv, možda ga već znamo i možda već krenemo tim pravcem. I na taj način doživljavamo ispunjenje. Znajući da sudjelujemo u nečemu što nas nadmašuje, što značajem puno veće nego mi sami, naš neki život, već je značajnije, nezamislivo, veličanstveno djelo Božje i ja sam dio toga. Haleluja. Svaku nedjelju u 10 sati sam tu. Ne, od ispred nekad tamo, hvala Bogu, prošli put sam tako uživao da nisam morao ništa niti. Onda sam rekao, kako su te ovce blagoslovljene, oni to svaku nedjelju imaju. Ja to imam nakon koliko mjeseci. Svaku nedjelju gledam umjetničko djelo umjetnika kojeg nema ravna. Najveći umjetnik na svijetu. Gledam svaku nedjelju originalno, jedinstveno umjetničko djelo vas. Ljude u kojima je takav potencijal. Kaži potencijal. Ne ovako, moraš reći potencijal. Svi ga imamo. Svi ga imamo. Gledam vas, ljude, s nevjerojatnim potencijalom. Ja sam, ljudi, u to potpuno uvjeren. A ipak mnogi od vas taj svoj potencijal ne ostvaruje. I često za njega ni ne znate. A možda ga sami u sebi ni ne vidite. A možda i zbog toga ne vidite da u drugima taj potencijal. Znate što je posredovna molitva? Posredovna molitva. Posrednička. Posrednička, hvala. Kad se molite za ljude, svaki kršćanin bi trebao se baviti posredovanjem. Kada se ti moliš za neke ljude, za svoje roditelje, za svoje obitelje, za svoje susjede, za svoje prijatelje, da se oni obrate za crkvu, za pastora, vođe, to bi trebalo na dnevnom redu šibat kao vojnik svaki dan, kao što si navikao neke stvari mehanički radit i ne razmišljaš o njima, to bi trebalo tako ti ući u krv. Navika da ti se moliš
i posreduješ, moliš i posreduješ pred Bogom za te ljude. I to ima jedan efekat, ljudi. To ima takav efekat da kad vi se na takav način molite za drugog čovjeka i počnete u duhu vidjeti potencijal koji je u njemu. Čak to ima takav efekt da i vi sami počnete u sebi vidjeti svoj potencijal. I ne samo to, vi poslije možete tog čovjeka ohrabriti učinkovito. Znate, ja volim ohrabrenje, ne da ne. Ali neka ohrabrenja su papi, ćapi, ćapi na rame. A šta ako, aj dobro, dobro, dobro. A šta dobro? Dobro, dobro. Kad vi imate konkretno otkrivenje koje se rađa iz posredovanja i možete doći i reći konkretno, ja vidim da ti imaš u sebi to. Da si ti možda pozvan za ovo. Imaš nadarenje za ovo. Hajde ti kreni u to. Možete ga motivirati. Jer ako je to stvarno istina, a je, kad je to na molitvi dobijete, to se rađa. Vi to ne tražite. To se bude. Onda vi tom istinom njega presvjedočite. I njemu je to drago jer on možda već neko vrijeme i čak i misli možda i da. A i da ne. I da je to njemu skroz novo nešto. I da se čak i buni. Kaže, ne, to ja nisam takav. Ali ako je istina, ona jednom se probila u njegovu savjest i um i srce. I to će rađat dobar plod. Jer istina uvijek donosi dobar plod. Jel? Vi ćete mu moći biti podrška. Ohrabrenje. A ta molitva posrednička pomaže i nama. Nama pomaže jer bolje razumijemo ljude za koje se molimo kad se za njih molimo. A reći ću vam tajnu, neke ljude nikad nećete shvatiti dok se za njih ne počnete redovito moliti. Ako ne kužim, ja ga ne kužim i otpališ ga. Ne, kad ga ne kužiš, ti se za njega moli. I redovito, za čovjeka koji ti ide na živce, za čovjeka kojeg ne možeš smisliti pored sebe, čovjeka koji ti ne paše i ne odgovara. Nemoj bježati od njega. Ti si ga uzmi u svoj spisak molitveni i šibaj po tome i vidjet ćeš što će se s tobom desiti za godinu dana. Možda i s njim. Onda ćeš ga bolje razumjeti i možeš postati njegov najbolji prijatelj, čovječe. I evo ti čudo Bože u tijelu Kristu. Puno sam razmišljao o tome zašto je bio Isus tako omiljen među grešnicima. Možda ste o tome isto razmišljali. Ja sam puno o tome razmišljao. Čak sam i dva put propovjedao Isus, prijatelj grešnika. Možda kad bi te ljude pitali zašto vam je Isus tako omiljen, zašto ga tako svi volite i idete za njim, možda oni ne bi znali riječima izraziti taj razlog zašto ih Isus tako privlačio, ali ja mislim da jedan od razloga je bio taj da on je u njima vidio taj potencijal. I vjerovali je u njih više nego oni sami vjerovali u sebe. I to ih je upravo podizalo. I oni su se osjećali vrijedni u njegovoj prisutnosti. Oni nisu doživljali nedostatnost. To ih je taj osjećaj poštovanja sa strane Božeg sina, to ih je podizalo. Znate, jedna scena u Les Miserables, kako se to kaže, jadnici. Kad je Jean Valjean otišao iz galeja i naletio na onog kao taj svećenik, taj biskup, i ostao skroz zapanjen da njega, zatočenika, taj svećenik zove gospodin. A on kriminalac, 5 godina je bio u zatvore, ukrao neki kruh, šta ja znam. To je bilo, toga zapanjen je bio time. A ono priču sa tim srebrnim beštekima, znate, neću ulaziti. Ali to želim izraziti, opisati da ljudi su se osjećali kao taj Jean Valjean pored onog svećenika. Da ih Isus cijeni, da ih gleda. A oni grešnici kod cipela crni.
od grijeha, a on ih tako volio, tako ih je cijenio i vidio je u njima ne neki ti si loser, ti si niko i ništa, ti si propalica, ne znam šta sve, nego on je vidio to što bi oni mogli biti, a što u biti jesu, samo je to prekriveno, izdeformirano. I to ih je podizalo. On je, on je prema njima postupao, ponašao se i govorio i sve što je radio, kao da su oni to. To ih je izgrađivalo. On im nije govorio. On nije bio popularan zbog toga da je njima govorio, znate šta, u biti da s vama je sve u redu. Oni su imali tako jaki osjećaj da su zabrljali i da su teški brljači. I onda su tražili oproštenje. Tako rado u njegovoj prisutnosti. Uvjerovat u Isusa ne znači počet misli do sebi da sam u stvari dobar, pametan i simpatičan. Nego uzvjerovat u Isusa znači da uzvjerujem da on vjeruje u mene. Iako to je neki paradoks i neka tajna. U njegovoj prisutnosti čovjek doživi koliko je toga skrivio u životu. Koliko loših stvari je pomislio, a napravio, pomislio, a nije napravio jer se boja kazne i posljedica. Ali bi, kad bi bio siguran da se to neće nikad pročuti ili nikad kazniti. U njegovoj prisutnosti čovjek doživi da je zabrljao i da je brljač. Grešnik, ali u isto vrijeme doživiš da ti Isus pruža novu šancu. I on ti neće zatajiti zašto ti pruža novu šancu. Da je to radi toga, da je on na sramotan način završio da bi ti mogao početi na veličanstveni način. I ćeš doživjeti veliku vrijednost, bez obzira da ćeš doživjeti veliku presvjedočenje svoje vlastite grešnosti. To je Bog moj. To je moj Bog. A znate što Nimrod i njemu slični nude? Ti si dobar. U tebi je toga toliko. Si super, ti bi mogao meni, znaš, imam ja jedan projekt. Vidiš? Ne vidiš, kraj. Do neba. Ajde, budi dio toga. Ajde, realiziraj se. Šta si ti? Štukater. O, ja trebam štukatera. Štuk ćemo raditi, znaš, kakav on ornamente, znaš, i možeš. Dajem ti dopuštenje, kao glavni arhitekt, da si tamo isklesaš ime. I datum, a ostaviš trak, a onda sve naredne generacije će čitati tvoje ime i divice štuku i žbuci koju si ti tu išbundao. Isus nije takav. I želim za sebe i za vas, i time ću završiti, da ljudi u mom prisutstvu se osjećaju vrijedni. Osjećaju da su dragocjeni. Nažalost, ja to još uvijek učim. Možda ste napravili suprotno iskustvo, da ste se osjećali u prisutnosti nekih ljudi baš kao da niste nule, ono, maleni, beznačajni, glupi. Čak su ljudi koji to rado daju do znanja. No, oni tako postupaju. Isus nije takav. Pored njega ti si došao misleći o sebi da si niko i ništa, da si nula. Dođeš pored njega i on je šta? On je jedinica, jel da? I ti pored njega pa već 10. A još jedna nula da dođe pa je 100. Još jedna nula pa 1000. Nastaviš tako, razumiješ? Moja vrijednost u Gospodinu. Ja i on, mi smo 10. Nisam ja nula, nula sam kad sam sam. Sam bez Krista, nula. Ali u njemu 10. Kužiš? Ja vjerujem da su se grešnici, kada je Isus fizički bio prisutan,
na zemlji osjećali u njegovoj prisutnosti jako opušteno, prihvaćeni. A znam to zašto, jer ja se tako osjećam u njegovoj prisutnosti, iako fizički nije prisutan, po Duhu Svetom je. Ja ga poznam, ja se neću čudit kad dođem u nebo i reći, ja sam mislio da si ti drugačije, da nekako drugačije djeluješ na mene, jel si ti Isus stvarno? No i pokaži mi ruke. I Bog. Ne, ja ću doći, kao, pa to sam, tako sam. Pa, stari poznati prijatelji. Jer ga znam već sad. Tako treba biti u svim životima. Ajmo biti takvi ljudi koji podižu potencijal, koji pomažu ljudima da nađu svoj poziv u Gospodinu. Koji prepoznaju da su vrijedni, a da nisu zato voljeni. Jer imaju neki poziv, jer imaju neke dare. Voljeni si bez toga. Dragocen si bez toga. Tvoja cijena ne počiva u pozivu koji ti imaš. Ako imaš neki vidljivi, značajni, veliki poziv, ne znači da si vrijedni od onoga koji će cijeli život vjerno čistiti crkvu. Ili pružat našem novom pastoru jezik, kad bude on lijepio marke na koverte. Trebaš nekog takvog. Neko voli slatko pa bi to lijepilo. Ne, šalješ kovar. A, dobro. Tvoja vrijednost počiva u cijeni koju si platio. Znate, kad bi nas Bog otkupio i platio bi za svakoga 5000 dolara, mi bi vrijedili 5000 dolara. I da je platio 100.000 dolara, mi bi rekli je moja vrijednost je 100.000 dolara. Ali on je platio krvlju svoga sina. Tako da svi vrijedimo koliko je vrijedna krv Kristova. To je ta valuta kojom je on platio i nema veće od nje. Ne može biti veća cijena. To je naša cijena. Bez obzira na poziv, bez obzira na značaj tog poziva i to sve. I mi to ili primimo kao poklon. Mi primamo kao poklon oproštenje, primamo kao poklon posinaštvo, primamo kao poklon vječni život, primamo poklon kao poklon poziv i darove duhovne. To sve primamo kao poklon. Ili ćemo to primiti kao poklon, ili to nećemo nikad primiti. Pačate? Ili ćeš to primiti, ili to nećeš, ili ih nećeš primiti uopće. Jer to se može primiti samo kao poklon. Tako, to mi je drago i tu sam pri kraju. Jako mi je drago da i mladi, i stari, i djeca, i starci, i žene, i muškarci, i debeli, i tanki, i svi, imaju istu vrijednost. A da je on dao svakome poziv koji je jedinstven. Umjetničko djelo. Amen.